Zaklada Ana Marija Carević i Nadbiskupska klasična gimnazija u Zagrebu pozivaju na Merčevo u Opatiji u nedjelju 10. svibnja u 10 sati u Velikoj crkvi Navještenja u ulici Joakima Rakovca 22. Na programu Sveta misa i prigodni koncert višestruko nagrađivanog mješovitog pjevačkog zbora Nadbiskupske klasične gimnazije u Zagrebu. Dobro nam došli. Hrvatski blaženik, vjernik laik, apostol mladeži, dr. Ivan Merc, koji uskoro treba biti proglašen svetim, bio je profesor Nadbiskupske gimnazije koju je pohađala i Ana Marija Carević baš one 2020. godine kad je stradala kao izravna žrtva velikog zagrebačkog potresa. Po njoj, naša zaklada za obnovu Bazilike Srca Isusova i izgradnju pastoralnog centra u srcu našega glavnog grada nosi ime i čuva uspomenu na sve ono Božje u životu te drage djevojke koja je također 8 godina bila učenica u osnovnoj školi dr. Ivan Merc. Budući da je blaženik za života pohodio Opatiju, smješten u hotelu Agava, želimo prigodno obilježiti Dan Ivana Merca o 100. godišnjici velikog susreta hrvatske mladeži koji je on organizirao 1926. Biće to srdačna zahvala svim prijateljima i dobročiniteljima koji podupiru našu misiju, te ujedno prilika za sve koji se još žele učlaniti u zakladu. Merčevo 2026. nedjelja 10. svibnja u 10 sati u Velikoj crkvi Navještenja u Opatiji.